Za 70-ak dana u Zagrebu i Rijeci otvorit će se najmasovniji sportski događaj u povijesti Hrvatske, Europske sveučilišne igre. Više od 5000 studenata iz 45 europskih zemalja u Lijepoj našoj će promicati vrijednosti sportskog načina života, a kući ponijeti, vjerujemo, nezaboravno iskustvo. Kako i vi možete biti dio sportskog spektakla, zna naš Bojan Kosjer. Ovo je Hrki, maskota europskih sveučilišnih igara i nasljednik nezaboravnog Zagija, vjeverice koja je obilježila univerzijadu 1987. godine, na kojoj je plamen upalio legendarni Dražen Petrović. Danira Nakić-Bilić tada je bila dio košarkaške momčadi koja je osvojila zlatnu medalju. Sjećam se da je bila prekrasna atmosfera, da smo sve utakmice pobijedili, da su nas svi znali po imenu i prezimenu, dakle svi volonteri, svi ljudi koji su radili u gradu, što je stvarilo jedan dojam da radimo nešto što je doista super važno. Barem je moj doživljaj tada bio da smo centar svijeta. Bivši vrlo uspješni plivač Gordan Kožulj tada je imao 10 godina i na univerzijadi je volontirao. Sada ima mnogo zahtjevniju ulogu, kao i svi vrijedni ljudi koji rade na ovom projektu. Svjetska univerzijada 87. imala je 12 sportova na kojim smo nastupali 3500 natjecatelja. 2016. imamo Europsku univerzijadu koja će imati 21 sportsku disciplinu i 5200 natjecatelja. Svečano otvorenje igara je, kao i prije gotovo 30 godina, povjereno redatelju Krešimiru Dolenčiću. Tema je svemir. Pa šta god to značilo i kako god to izgledalo, svemir, citavi svemir će biti 13.7. na Mladosti na atletskom stadionu u Zagrebu. Zagreb i Rijeka su domaćinstvo igara dobili ispred portugalske Coimbre, a kako bi studenti kući ponijeli što ljepšu sliku iz Hrvatske, užurbano se radi na uređenju studentskih domova i sportskih objekata. Mi smo za te domove uspjeli povući preko 400 milijuna kuna iz europskih fondova, što mislim da je veliki iskorak i da je velika stvar koju smo napravili za budućnost studenata Republike Hrvatske. Od europskih sveučilišnih igara trebao bi imati koristi i hrvatski turizam. Danas imamo mogućnost da putem društvenih mreža toliko brzo razmjenjuju informacije i da na taj način promiču i promoviraju i grad Zagreb, grad Rijeku i Hrvatsku kao i turističku destinaciju. U organizaciji i provedbi ovako velikog sportskog događaja svaka pomoć je dobrodošla, pa će na igrama biti angažirano oko 2000 volontera. Još jednom bi pozvao opet svih zainteresirane ljude koji možda još uvijek misle da mogu na neki način pomoć igrama ili biti dio te jedne velike povijesne priče, da se definitivno jave nama na našu web stranicu. Uz zanimljiva sportska natjecanja, građani Zagreba i Rijeke te njihovi gosti moći će uživati i u bogatom kulturno-društvenom programu. Centralna lokacija bit će Europski trg u Zagrebu, odnosno Riva u Rijeci, gdje će biti ono melting pot, gdje će svi dolaziti i gdje će ti gradovi živjeti. Još je mnogo posla ostalo do početka europskih sveučilišnih igara, no sve zadaće se obavljaju s osmijehom i svi jedva čekaju početak ovog sportskog spektakla.